Hajde zajedno da malo razgovaramo o ovome predivnom začinu ili cvijetu koji se zove safron ili šafron kod nas. Ja mislim da je šafron. I da vas upoznam zašto je ovo jako važan cvijet ili začin u arapskoj kuhinji i zašto bi ga trebali svi upotrebljavati. Ja sam prvo stavila toplu vodu, ali sam sačekala da se voda malo ohladi jer ovaj cvijet ne voli vruću vodu. I onda sam sebi napravila čaj. A da malo pričamo o ovome cvijetu. Iran je najveći proizvođač safrona na svijetu, a poslije ide Maroko, Španija, Italija, Indija i Afganistan. Ovdje imam jedan dobar med iz Jemena. I sa ovim čajem ću naravno poslužiti se sa medom da dobije puno dejstvo, da tako nazovemo, jer je safran prirodni lijek protiv stresa, depresije, čak može da liječi i Alzheimer i jako je dobar, ali naravno liječnici ili medicina ga ne prihvata i naravno da u ovoj savremenoj medicini nemamo mjesta, a inače je samo čaša šolja ovoga safrona može zamijeniti bilo koju tabletu za depresiju. Safron je ujedno i najskuplji začin na svijetu. I poslije safrona je vanilija. Safron varira od 3.000 do 10.000 eura po kilogramu, zavisno od kvalitete. A zašto je safron najskuplji začin na svijetu? Ovaj jedan cvijet daje samo ova 3 lista crvena koja se zovu stigme. I da biste naravno dobili 1 kilogram safrona, možete zamisliti koliko treba biti posađeno ovih cvjetova. Ova berba se ne može odvijati nikakvom mašinom nego ljudskom rukom, pa se zapošljava jeftina radna snaga i obično su žene jer se kao poslodavci kažu da su one pažljivije sa ovim cvijetom jer se mora paziti kako se ovaj cvijet ova stigma vadi iz ovoga cvijeta. Arapi ga koriste svakodnevno u ishrani, u čajevima, u raznim kolačima, sa rižom, piletinom, dodaju ga u svim jelima i najviše ga ima ovako kao čaj. Da li ste vi nekada probali ovaj čaj od safrona? Ćao!